Jesmo li tamo gdje želimo ili tek treba da stignemo? Kartica koja štedi vaše vrijeme i ispunjava vam želje. Dok brojimo prepreke ili istražujemo mogućnosti. Gdje god da krenete, na sve strane svijeta, vrata vam se otvaraju, a internet otključava. Letite visoko i udobno. Cijeli svijet na dohvat ruke, sa karticom gdje ste dio kluba u kom se uživa u svakom putovanju. Velika kao Lovćen. World Mastercard, platna kartica Lovćen banke. Za svijet na dohvat ruke.